Pa jako puno je bitno i naravno da je važno, evo, vjerujem i apeliram da dođe šta više naših navijača da pomognu ovoj mladoj ekipi, da svi zajedno učinimo maksimum i da idemo u finale. Pa suvišno je, već sam u puno navrata govorio o Zoranu Vuliću i moja želja je bila da bude ovdje u Hajduku. Ovdje mu je i mjesto, tako da ne bi više o tome pričao, manje više mislim da znate moje mišljenje o njemu. Ja sam isto htio pitati za Vulića, ali ima jedno drugo pitanje, će li biti nekih premija za prolazak u finale? To ne ovisi o meni, to ovisi o predsjedniku kluba. Trebalo bi pitanje njega. Svi postavljaju Gorane pitanje nekom psihološkom pritisku, kako pripremiti momčad? To je jako bitan segment cijele priče. Moj zadatak je bio jući Rijeke da pokuša što je god moguće bolje podignuti momčad nakon negativnih rezultata koji su bili. Iako moram istaknuti da je Hajduk u zadnjih 7-8 utakmica sa nekakvih 6-7 bodova više na svom kontu koji je po meni trebao imati jer je zaslužio tu u odnosu na igru, u odnosu na protivnika. Međutim, to se nije dogodilo i naravno da ti negativni rezultati su utjecali na momčad, ali evo, reagirala je momčad jako dobro protiv Rijeke, ne vjerujem da onda neće moći reagirati jednako i protiv Splita. Iako je i protiv Rijeke opet došao jedan taj negativan rezultat u oči dobre igre. Tako da ja vjerujem da ćemo naći snage da to digne. Možeš da uvijek ima prvi 11, hoće li ti mladi opet dobiti šansu? Naravno. Naravno da da. Ništa se neće promijeniti. Bi sad morao procijeniti u pokucima koliko su šanse da prolazi vaše iz Splita, kako bi to ocijenio? Pa ja mislim da je Hajduk bolji od Splita. Jedan rezultat 1-1 je nešto bolje na strani Splita, tako da tu je jasno sve. Ovo što sam ja rekao da je Hajduk bolji, to treba pokazati sutra. Postotak je teško kazati. Neko će reći 50, 60, 40, kako god hoće. Ja mislim da smo mi favoriti i da ništa drugo osim prolaza ne zadovoljava.